Margareta je tu negdje. U udruzi smo željeli da se uz uobičajeni način obilježavanja ovako izložbom i koncertom napravi jedan iskorak u javni prostor, jer smatramo da Ivo Rović to svojom veličinom i značenjem za hrvatsku glazbu, kulturu i za Garešnicu zapravo zaista zaslužuje. Sretna je okolnost bila da je najveći zid hrvatskog doma u kojem se danas nalazimo, doma u kojem je on nekad pjevao i svirao, bio prazan, te bio idealno mjesto za napraviti mural njemu u čast. Za idejno rješenje i izvedbu, već smo čuli, zaslužni su naš Garešćan Matija Vnučec i Alen Miller iz Kutine, inače vrhunski obojica grafiti majstori koji su napravili zaista izvrstan posao. Mural je, prema našem mišljenju, važan iz nekoliko razloga. On govori o prošlosti kroz Robićev životopis, govori o nastajanju hrvatske zabavne glazbe, o nenadmašenom međunarodnom uspjehu jednog pjevača, ali govori i o tradiciji njegovanja glazbe u Garešnici i od onih dana pa sve do danas. Osim toga, simbolički, mural itekako govori o budućnosti i to je ono što je još možda i važnije. Za početak, s muralom obilježavanje 100. rođendana Ive Robića neće biti ograničeno samo na današnji dan, nego će sve građane Garešnice, ali i posjetitelje i prolaznike, trajno podsjećati na ovaj dan i Robićevu inspirativnu životnu priču, a u konačnici, nadam se, postati i važan turistički detalj u gradu. Suvremenici Ive Robića kažu da je bio veliki radnik i da je do kraja života gotovo svakodnevno vježbao. Iako mu je Bog dao izvanredan glas, nije se zbog toga ulijenio. Nadam se da će današnjoj djeci Robićeva životna priča biti konkretan primjer da je uz puno truda i marljivog rada zaista sve moguće. Thank you.